Prizemlje kuće od 38 kvadrata, koje je do sada služilo kao skladište, moramo pretvoriti u mali stan za jednu osobu. Do sad smo pratili uređenje kuhinje, a sad nastavljamo s ostatkom prostora. Pa smo naravno krenuli od tlocrta. Željeli smo maksimalno prostor otvoriti, stoga smo se odlučili na mjestu vertikale knaufom odvojiti prostor kupaonice, dok će kompletan ostatak prostora ostati otvoren. Po odabiru tlocrta definirali smo idejno rješenje prema kojem krećemo u finalni odabir materijala. Baza svega su naravno podovi i zidovi. Siniša, došla sam danas za jednu svoju klijenticu odabrati laminate, tepih, zastore, pogledat ću još neke stvari. Može. Trebali bi krenuti redom, može? Može. Evo, idemo do odjela laminata. Evo, ovdje je izbor laminata. Tu imamo različite boje, uzorke. Da li imaš nekakvu boju koju bi preferirala? Pa da, ovo mi je jako lijepo, ali bi voljela da mi je više sivkasto, da djeluje dosta toplo i da ovako djeluje kao parket. Evo, imamo još i na ovoj strani tu laminata. I moja preporuka je ova sivkasta. Da, ovo je krasno. To je točno tako kako sam htjela. To je jako lijepa boja, da. Je izuzetno otporan laminat. Čak je i namijenjen za poslovne prostore, tako da će gospođi super poslužiti. Da, to je to. Onda to hoću. Možemo na tepihe? Možemo, ajmo. Ok, super. Uz odabrani laminat, za dnevni boravak odabrat ćemo još tepih i zastore, koji će ići po dužini cijelog prostora. U Tepihlandu sam odabrala laminatne podove, jednostavan tepih, te karniše i zavjese. Uz toplu boju drveta za zidove ćemo koristiti Knaufov Perfect Wall, koji imitira beton, tako da ćemo cijelu priču graditi na monokromatskoj varijanti s tek pokojom žarkom bojom. Čim riješimo zidove, nastavljamo s postavljanjem podova. Knauf Perfect Wall ploče su ploče sa gotovom završenom površinom, to jest ploče sa digitalnim tiskom i dolaze u 12 različitih motiva. Ovdje možemo vidjeti digitalni tisak oplatnog betona ili natur betona. Ploče same po sebi su ujedno impregnirane tako da su pogodne i za vlažne prostore tipa kupatilo ili kuhinja. Najveća prednost je to što se spojevi ne moraju obrađivati. Zidovi se ne boje i sve je gotovo samim postavljanjem ploče. Počinjemo s ugradnjom laminata. Za prostor od 30 kvadrata potrebno je svega 3 sata. Odmah nakon toga krećemo s montažom namještaja. Laminat je postavljen, namještaj je stigao. Čekamo još kliznu stijenu koja će pregrađivati spavači od dnevnog dijela i uskoro će naš mali stan biti spreman za useljenje. Na bočnu stranu spavaće sobe dolazi ugradbeni ormar kako bismo iskoristili svaki centimetar prostora. Ostatak namještaja je kupljen i stilski će pratiti stari drveni stol koji smo zadržali. Najefektniji dio je egle staklena stijena. Neutralni tonovi prostiru se kroz cijeli prostor. Naglasak je stavljen na krevet, TV jedinicu i blagovonski stol u crnoj nijansi. Ostatak je u beži sivim tonovima. Sve zajedno spaja zanimljiva podna obloga. Na samom kraju složit ćemo nekoliko manjih komada i sve će biti spremno za useljenje. Drvenu košaru i pomoćni stolac obojit ćemo Belinkinim top hibridom. Odabrane zavjese postavljamo cijelom dužinom prostorije kako bismo u potpunosti zatvorili pogled s ulice. Na samom kraju nedostaju nam još tepih i nekoliko detalja. Dobili smo otvoreni prostor po želji klijenta. Spavaći dio po potrebi se zatvara, no ima mogućnost provjetravanja i otvaranja cijelog prostora, što nam je i bio cilj. S manjim budžetom odabrali smo i namještaj od čega smo zadržali jedino blagovanski stol kojeg smo prelakirali u crno. Mali, ali ugodan i jedinstven stan za jednu osobu opremljen je vrlo jednostavno i efektno. Tako je nekadašnji skladišni prostor postao ugodan dom.